Sandi Križman, Joe Avojić koji igraju, Franjić, pogotovo ti igrači su individualci, znači koji mogu riješiti uvijek utakmicu. Nama je bitno da mi, kao ekipa obrana, znači kad napadamo cijelo vrijeme, ako napadamo cijelo vrijeme, stojiš visoko od gola, da obrana bude skoncentrirana, ne dobijemo neki gol iz kontre. Utakmica sa Splitom bila je kvalitetna, no jaki smo bili i kad nismo kupili bodove, kaže pomoćni trener. Iako svjestan da utakmica neće biti laka. Mada svi gledaju drugovoljarsku ekipu kao pisat će se tri boda, navijači i sve to, ali mislim da nije to baš tako. Gledajući drugovoljac u prijašnjim utakmicama sa svim protivnicima drugima, da su svi imali jako problema s njima. Od Dinama pa nadalje ovi drugi. Dragovoljac je pojačao igrački kadar, promijenili su trenera, igrači su jaki. Pomoćnik trenera Igora Pamića NK Istru ipak vidi kao favorita. Utakmica će vjerojatno, kaže, biti slična onoj protiv Zadra, jer gostujuće ekipe osim Hajduka, Dinama i Rijeke na Drozini igraju zatvoreno. Povuku se iza svih, iza centra i čekaju svoju priliku. Ja se nadam da ćemo mi odigrati kvalitetnije prema naprijed protiv Dragovoljca nego protiv Zadra. Držali smo protivnika na njihovoj polovici. Ali, ja vam kažem, bit će teško. Gol mora pasti, kadar je širi nego u utakmici sa Zadrom, posebno na veznoj liniji. Pa dobri su oni svi igrači, ali pa meni je možda Sivonić. Zna zabiti gol, malo nije možda u formi, ali pa meni je možda on najopasniji od njih svih. Nadaju se da Dragovoljac, ojačani dolaskom Stipe Bačelić-Grgića, neće cijelo vrijeme igrati defanzivno. Bodovi koji su do sad prikupili ne odgovaraju njihovoj snazi, stoga utakmica neće biti laka.